U Pazinu će se od 12. do 16. rujna održati 7. međunarodni festival slikovnice Ovca u kutiji. Riječ je o festivalu koji je proizašao iz istoimene književno-likovne nagrade za najbolju hrvatsku slikovnicu, a dodjeljuje se od davne 2005. godine. Jedina je to nagrada u Hrvatskoj u kojoj stručni žiri sastavljen od književnika, književnih kritičara i ilustratora pregledava cjelokupnu godišnju produkciju slikovnica i vrednuje umjetničku vrijednost teksta i njegov odnos s ilustracijom. U stručni žiri najbolju slikovnicu bira i neovisan dječji žiri. Jer slikovnica je odličan medij i cilj ovog festivala je upravo to da osvijesti svih o tome kako je bitno čitati od najranije dobi, ali kako je slikovnica odličan medij za usvajanje nekih znanja, vještina, ali za zabavu, za kvalitetno provođenje slobodnog vremena. Slikovnica je kraća forma i mislim da svatko od nas ima vremena, bilo u svom domu, bilo na svom poslu, ako smo vezani za djecu, mlade, sjesti 10 minuta, uzeti taj mirni trenutak u danu, smiriti sebe, napraviti jednu ugodnu atmosferu, sjesti, pročitati. Tako će se u Pazinu u sklopu najavljenog festivala održati i književni programi, likovne radionice, ilustracija i razna predavanja o slikovnicama koja su namijenjena širokoj publici. Održat će se i okrugli stol na temu slikovnica za sve uzraste. Tekst za slikovnicu nije lako napisati, tekst za slikovnicu nije lako ilustrirati i potrebno je da zaista bude kvalitetna jer je medij s kojim se dijete susreće od najranije dobi, a nemojmo zaboraviti da su djeca oni iskreni kritičari kojima ako se nešto ne sviđa, oni će to maknuti, odbaciti. Slikovnica nije namijenjena samo za najmlađe. Svi možemo u nju na trenutak proviriti, možemo uzeti slikovnicu, pobjeći i maknuti se od svakodnevnih briga i problema. Istaknula je tako Ciceran i dodala kako postoje specijalne slikovnice pisane za odrasle koje obrađuju specifične teme. Evo pozivam gledatelje da krenu put Pazina, da prate naš program koji je objavljen na mrežnoj stranici Gradske knjižnice Pazin, da poprate i Facebook stranicu Ovca u kutiji.